Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji. Srdačan pozdrav na početku nove emisije Kome da idemo, emisije Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec je glavna urednica, kolega Siniša Conar je tehnički urednik, a moje ime je Goran Damjanić, te sam za vas pripremio i vodim današnju emisiju. 20. je nedjelja kroz crkvenu godinu. Crkvena liturgija pred nas stavlja izvještaj iz Lukinog evanđelja u kojem veoma upečatljivo zvuče Kristove riječi svojim apostolima kako nije došao dati mir na zemlji, već razdjeljenje. Radi se zapravo o suprotnosti s porukom koju na rastanku daje učenicima: mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem. Kako protumačiti ovu Kristovu poruku, kao i riječi kako će se u istoj kući razdijeliti otac protiv sina i sin protiv oca? Je li naš krst zaista i muka i blagoslov istovremeno? Zanimljiva ćemo pitanja i teme otvoriti, stoga budite svakako uz emisiju Kome da idemo. Dolazi nam dobro znani gost, velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za pastoral osoba s invaliditetom i njihovih obitelji u našoj biskupiji. No prije razgovora, uživajmo malo glazbe. Slušamo Electro Spiritus i skladbu Idem k tebi. Da li sam ja ta koju sada gledaš i kojoj ne daš da se udalji od sebe same? Tako me sram. Znaš da ponekad narastem, tada mislim da mogu bez tebe dalje. Ali kad se probudim, vidim rosu kako sjaji, mali kristali, tragovi tvojih stopa. I zamišljam da i ja sam taj sjaj mali, gledam i kao da se bojim. Idem k tebi, sve sam bliže svaki put, kada volim, kada praštam i kada molim. I znam, sve ovo nije uzalud, jer kad sam s tobom, samo tada ja postojim. Thank you.
kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Oganj dođoh baciti na zemlju, pa što hoću ako je već planuo? Ali krstom mi se krstiti i kakve li muke za me dok se to ne izvrši? Mislite li da sam došao mir dati na zemlji? Nipošto, kažem vam, nego razdjeljenje. Da bit će od sada petorica u jednoj kući razdjeljena, razdijelit će se trojica protiv dvojice i dvojica protiv trojice, otac protiv sina i sin protiv oca, mati protiv kćeri i kći protiv matere, svekrva protiv snahe i snaha protiv svekrve. Kome da idemo? Dobrodošli nazad, poštovani slušatelji, slušate emisiju Kome da idemo. Pozdravljam našeg dragog gosta, veličasnog Leonarda Šardija. Veličasni Leonardo, hvala vam na dolasku, hvaljen si Marija. Uvijek je. Čuli smo kako Isus govori apostolima da nije došao dati mir na zemlji, već razdjeljenje. Ovo je zapravo u potpunoj suprotnosti s njegovim riječima: mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem. Kako protumačiti tu Kristovu poruku? Od trenutka Isusova rođenja u Betlehemu zavladalo je razdjeljenje i nemir u srcima mnogih ljudi. Herod se tada preplašio malenog djeteta i bojao se da mu to dijete ne preuzme vlast koju je Herod imao nad narodom. Isus je unosio nemir i u srca farizeja i pismoznanaca, jer je davao jednu drugačiju perspektivu koja nije bila čisto slovo zakona, već je Isus na prvo mjesto stavljao osobu. Također Isus unosi nemir i u srca svojih učenika, jer slijediti Isusa nije bila samo čast, nego je trebalo istovremeno podnijeti različite pograde zbog Kristova imena. Ali i danas Isusovo ime uzrokuje nemir, pa mnogi žele na mjesto Isusova imena staviti neki drugi izraz samo da prikriju Isusovo ime. Ali možemo reći da taj nemir koji Isus donosi je zapravo jedan sveti nemir, koji nas cijelo vrijeme potiče da se svaki od nas opredijeli za istinske vrijednosti. A to je ono što nam je Krist donio. Tko je daleko od Isusa, on je razdijeljen. I upravo to možemo iščitati iz ovih primjera koje sam malo prije spomenuo. Ali tko je s Isusom, on u potpunosti osjeća Isusov onaj ostavljeni i darovani mir. A što ćemo mi sami od Isusa uzeti, mir ili nemir, to visi o nama. Sigurno je da ne možemo biti i od Isusa i od svijeta. Ali zato budimo Isusovi u svijetu. A onda i bez obzira na razdjeljenja s kojima se mi sami suočavamo zbog naše vjere, imat ćemo mir u srcima. Gospodin nadalje govori kako će se u istoj kući razdijeliti otac protiv sina i sin protiv oca, mati protiv kćeri i kći protiv matere. Što time želi navijestiti? Mislim da sadašnjost. Zato jer nerijetko se upravo u današnjim obiteljima zbog Isusa događaju ovakva razdjeljenja. Imamo, na primjer, članove obitelji koji žive sakramentalnim životom, odlaze na nedjeljnu svetu misu, pričešćuju se i ispovijedaju. A u istoj obitelji imamo one koji odbijaju živjeti sakramentalno ili pak im netko ne omogućava da žive svoju vjeru. Često se čuje kako bi djeca išla na misu, ali roditelji su rekli da je vrijeme sakramenata prošlo i da sad to više nije potrebno. Naravno, čuje se vapa i roditelja koji pate jer njihova djeca ne žive vjeru. No, ovdje je možda važno naglasiti da bez obzira na ove jake veze koje su prisutne među članovima u obitelji, Isus od nas traži da i ovdje budemo bez kompromisa kad je u pitanju nasljedovanje njegove riječi. Pa makar to i znači da će se i prekinuti neka obiteljska veza. Naravno, strašno je kad se članovi obitelji međusobno razdijele, ali ako Isus Krist doista naš spasitelj i otkupitelj, početak i svršetak, i ako to doista i vjerujemo, razumjet ćemo onda i ovaj Isusov govor. Jer na kraju krajeva mi nismo ničije vlasništvo. Nismo vlasništvo naših roditelja ili bilo kojeg čovjeka, nego smo prvenstveno i jedino Božji. Naravno, ne želim nikome razdore u obitelji, a ponajmanje da to bude zbog vjere. No, drage obitelji, ako se možda i vi ne slažete s opredjeljenjem vaših članova obitelji za Krista, ne branite i ne priječite nikome da bude u zajedništvu s njim,
već smatrajte veliko milosti što vas netko u svojim molitvama stavlja pod Božje okrilje. A zapravo to je jedna ljubav koju jedino Krist može dati. Tko istinski upozna Krista, uvijek će biti na Kristovoj strani i mnogi su i danas spremni zbog Krista suprotstaviti se svojim najbližima. No, doista tješi da gotovo u svim takvim primjerima vrlo brzo cijela obitelj staje na stranu Krista, pa onda i sami razdori prestaju. Ali krstom mi se krstiti i kakve li muke zame dok se sve to ne izvrši? Pa je li naš krst zaista i muka i blagoslov u jednome? Ko je kršten, ko želi sjediti Krista, on mora proći i sve one etape koje je prošao i naš učitelj. A Krista se ne slavi samo u određene dane poput Božića ili Uskrsa, nego s Kristom je potrebno biti i na Veliki petak. Smatram da je jako važno posvijestiti si da ne možemo biti prigodni kršćani, nego kršćani ili jesmo ili nismo. Naš blaženi Alojzije Stepinac u jednoj od svojih propovjedi jasno govori, ili smo katolici ili nismo. Ako jesmo, tada se naša vjera mora očitovati na svim područjima našega života. Ne možemo biti katolici u crkvi, a na ulici živjeti po instinktu osobnog raspoloženja. Da, u jednome trenutku naše krštenje, krst, može biti i muka, osobito kada nam se svijet suprotstavi. No sigurno da je to puno više blagoslov. Zapravo, držeći se Krista, shvatit ćemo da je muka života bila naš blagoslov. Pa tako istinski kršćanin, koji je s Bogom i u radosti i u boli, on nikad ne oskudijeva blagoslovima. Stoga i dragi slušatelji, bez obzira na zahtjevnost evanđelja, nemojte se bojati prionuti uz Krista, a on će vas blagosloviti. Veličasni Leonardo, puno vam hvala. Hvala vama. Poštovani slušatelji, nadamo se da ste uživali te kako ćete ponešto iz ove tjedne emisije znati iskoristiti u vašim svakodnevnim zadaćama. Prije rastanka donosimo još malo glazbe. S nama su veličasni Tihomir Kosec i Bogoslovski bend koji poručuju Krista slijedimo. Kada pritisnu te brige, kad ti duši teško je, pokucaj na Božja vrata, samo dođi nevojse, tu ćeš naći dobro srce, mir i ljubav Kristovu, dođi k njemu i ostani tu. Kad ti život bude težak i poželiš da je kraj, prijatelj te uvijek čeka, druža utjehu. I da te snage izdaju, dođi Kristu, prijatelju. Krista, Krista slijedimo mi, on nas vodi putem ljubavi. Mir, mir i ljubav daje ti, dođi k njemu i ostani s njim. Krista, Krista slijedimo mi, on nas vodi putem ljubavi. Mir, mir i ljubav daje ti, dođi k njemu i ostani svi. Poštovani slušatelji, hvala vam na pozornosti. S ovom prekrasnom izvedbom bogoslovskog benda i našeg veličasnog Tihomira opraštamo se od vas na tjedan dana. Pozdrav u Kristu! Boga, ljubit svoga bližnjega, praštat grijehe, služit vjerno, kao pastir ponizno. Oslobodio nas straha, mrak odagnao od nas, svojom žrtvom darovao spas. Brate, sestro, pođi s nama, Boga Oca slaviti, za sve dobro što nam daje, želimo zahvaliti. Otvori srce, pruži ruku, sve s bližnjim podijeli i znaj, Bog živi po tebi. Krista, Krista slijedimo mi, on nas vodi putem ljubavi. Mir, mir i ljubav daje ti, dođi k njemu i ostani s njim. Krista,
putem ljubavi. Mir, mir i ljubav daje ti, dođi k njemu i ostani s njim. Dođi k njemu i ostani s njim. Dođi k njemu i ostani s njim. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.